Gdje je nestao čovjek? Pitanje je koje je kružilo zgradama sveučilišta u Dubrovniku. Dan karijera prerastao je u tjedan karijera. Događaj je bio ispunjen bogatim programom radionica, panela i predavanja. No fokus je bio na glavnom panelu o mladima koji zasigurno ostavljaju utjecaj na društvo u današnje vrijeme. Moje iskustvo je bila jedna zanimljiva tribina, odnosno panel. Nekako više jedna prezentacija i promišljanje o mladima danas i njihovim različitim utjecajima koje društvo ima na njih i koje mi priželjkujemo da će oni imati na društvo. Tako da meni je bilo vrlo ugodno i zanimljivo. Jedno je sigurno. Generacija Z međusobno je povezana više nego prijašnje i tehnološki su iznimno pismeni. Ipak na njima svijet ostaje. Htjela sam ih podsjetiti na nešto što je oni sami znaju. Na mladima svijet ostaje. I htjela sam im reći da tu činjenicu iskoriste sa svim svojim komparativnim prednostima, ali da ne budu u tom svom entuzijazmu, da ne zaborave da i nešto mogu naučiti od prethodnih generacija. Još uvijek nama nešto poručuje i Antigona, i Romeo, i Julija. Još uvijek mi možemo i baštinimo sve ono što se događalo prije. Naravno, vi donosite nešto novo, vi ste jedna nova generacija koja zna ono što mi nismo znali i jedva ste nas svi naučili. Ali nemojte zaboraviti da je naše ljudsko postojanje, da je čovječanstvo polako došlo ovdje gdje je došlo i da su sve te faze važne i da ih možete malo pristupati. Nemojte misliti ono što misle neki ljudi da je svijet s njima počeo. Svijet s vama napreduje, a počeo je davno. Političari, koliko god u svakom trenutku pokušavaju iskoristiti svoje nastupe za kampanju, na glavnom panelu nastojalo se potaknuti mlade na razmišljanje. Mislim da će se početi više pitati o svojim stavovima i o tome da li su oni uistinu njihovi ili su im sugerirani, odnosno nametnuti. Želim je da što više ljudi misli svojom glavom i bez obzira da li oni bili za mene ili protiv mene, želim da misli konkretno. Koliko su društvene mreže promijenile kulturu življenja i odnose među ljudima, odavno je tema u javnom prostoru. Osim studenata, na panelu su prisustovali i učenici Dubrovačke gimnazije. Smatram da je panela bila korisna sa lijepim presjekom raznih tematika povezanih uz mlađe generacije. Dosta bila fokusirana na politiku i religiju, ali mislim da je dala neke zanimljive stavove koji mogu biti dobra hrana za misli mlađim ljudima. Predavanje je bilo u redu, mada ipak kao Ivan Pernar, kao, ajmo reći, najzanimljiviji nama sudionik ovog predavanja, nije dovoljno dobro odgovarao na pitanja kao što bi možda mogao i dovoljno dobro predstavio te ciljeve svoje stranke gdje je više, ja bi rekla, zaobišao pitanja nego odgovorio na njih. Nakon cijelog panela odgovor na pitanje gdje je nestao čovjek još nije pronađeno.